Nije meni prvi put. Bio čovječe, dragi Ilindan. To ti kod nas u selu bude zbor, veliki narod, bude takmičenje muškaraca u svim disciplinama, razumiješ? E, ja pobjedim u košenju, a to je bilo najvažnije. Jebga, ja sam bio mlad, pun snage, ja sam mogu kosi 4-5 hektara livade, kakve god hoćeš, tada. Snaga, ona u meni puca, vide to i žene osjete, one, razumiješ, tu muškost moju. I šta ću ja poslije, malo se prošetam kroz centar sela, kad povelo se kolo. I vidim ja u kolu stoji stana jedna, kako ja sjedim, pijem, da kažem, onu rakiju iz onog bardaka, tačno gleda u mene, razumiješ? Pa je ona ušla u kol. Pa počela skakat, razumiješ? Pa gledam i ja u nju, onaj proslučit na njoj vezeni, razumiješ? To hoće sve da pukne na njoj, razumiješ? I staći ja, ustanem polako, onako mučki baš, kosa u jednu ruku, klepala u drugu. Dođem do nje i velim joj, a gdje si ti? Razumiješ, odmah ja razbijem trem. I vamo tamo, jedna riječ, druga riječ, ima ona jedna, da kažem, stožna je poviš sela, i ja za ruku i mi gore, razumiješ? Odmah tu malo se povaljali u sjenu, razumiješ? Ja krenuo sve ono mučki i počeo ljubiti oko vrata. Ma kažem ti, bijelo ono sjevnulo, veli ona meni, nemoj drago, vidjet će nas tata. Pa kakav sad tata, mislim se tata, tata.